A evo iz režije mi upravo javljaju kako je tijekom emisije stiglo desetak zahtjeva gej udruga da im još jedanput pustimo spot Bratstva, sreće i ljubavi snimljen na velikom zagrebačkom prosvjedu za slobodu izbora koju od srca i mi podržavamo. Pa evo od srca srcu još jedno. Živimo u opasnom trenutku kada se odlukama... Svojim dirljivim i nježnim trenucima koje su smislili i montirali naši montažeri, najbolje onda poći na spavanje, pa vam želim ugodnu večer i laku noć.